Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav s gradskog stadiona u Tomislavgradu. Danas tu u mom društvu su gospodin Ilija Bagarić Lila, predsjednik uprave nogometnog kluba Tomislav, Stojan Sladoja, prvi trener, i gospodin Ivan Banović Ića, sportski direktor. Gospodo, prije svega dobar vam dan i dobrodošli u program Pro Televizije. Dobar dan. Evo ovako, za sami početak ja ću pitati gospodina Bagarića, predsjednika uprave. Prošla sezona nije prošla baš najbolje. HNK Tomislav je ispao iz lige, pa smo evo igrom slučaja, igrom sretnih, spretnih okolnosti ostali smo u prvoj ligi Federacije BiH. Kako je zapravo, vjerujem da gledatelje zanima, kako je zapravo Tomislav ostao u prvoj ligi Federacije? Pa ovako, nogometni klub Tomislav je jedan od uređenijih klubova u ovoj državi. Ostao je zahvaljujući svojoj urednosti, organiziranosti i zdravoj financijskoj konstrukciji koja se uvijek planira na vrijeme i na početku sezone. Spletom okolnosti što je pojedini klubovi, a to je, se odnosi na Oraše, nisu samo oni, vjerojatno su dugovanja bila velika gdje niko nije htio blizu kluba i onaj, donijeli su odluku da idu u najniži rang natjecanja i tako su oslobodili nama mjesto, jer mi koji smo imali prvi licencu za ovu ligu smo tako spletom okolnosti ostali. Znači, ovi klubovi, oni su radili znači na način da ostajalo se dužno igračima, ostajalo se dužno možda osoblju i tako dalje, nagomilalo su porezni obaveza puno i došlo je vrijeme kad jednostavno više neće niko blizu kluba jer je preveliki teret na klubu i da je to možda najbolji način da se financijski ispravi, da krenu iz početka i da dovedu klub u red. Ja od prvog dana, 14 godina sam ovdje, od prvog dana sam uvijek vodio računa o tome da se mi pokrivamo onoliko koliko možemo, da imamo organiziran klub, da razvijamo svoju infrastrukturu, da razvijamo svoju organizaciju. I hvala Bogu, za ovih 14 godina smo napravili sigurno jedan veliki iskorak. Danas u ovom klubu radi 15 ljudi stalno i negdje 25 igrača koji uredno dobivaju svoju plaću i niko nije zakinut ni za jednu marku. Prema tome, to sve čini klub, a nije samo prva ekipa ili bilo koja druga ekipa. Mi odgajamo svoju djecu ovdje, igramo sukladno svojim mogućnostima i igramo sukladno svojim znači financijskim mogućnostima prvo, i s druge strane razvijamo svoju djecu da postanu što bolji ljudi, što bolji igrači. Na kraju krajeva, ovo i je razvojna liga, još uvijek je i ta prva liga amaterska liga, bez obzira što se u njoj radi puno, puno profesionalnije nego na ovoj nižoj razini. Nažalost, financijska struktura u Bosni i Hercegovini u mnogim sportskim kolektivima predstavlja jedno veliko opterećenje, na što ćemo se vratiti kasnije, vjerojatno na samom kraju ovog razgovora. A ja sada imam jedno pitanje za gospodina Stojana Sladoju, koji je evo prvi trener HNK Tomislava i novi trener HNK Tomislava, gospodin Zlatko Čondrić. Je li nije preživio ovaj loš start? 6 primljenih pogodaka u 2 prvenstvene utakmice, samo jedan je Tomislav gol zabio. Pa evo, gospodin Ivan Banović, Stojane, vi, sami je start sezone, još uvijek ništa nije izgubljeno, još uvijek ima se prostora za napredovati, ima se prostora za raditi. Kakvi su vaši planovi, Stojane, za ovu sezonu? Evo, dolazite kao mlado i novo rješenje. Tako je. Prije svega htio bih se zahvaliti na ukazanom povjerenju sportskom direktoru i predsjedniku. Također, kolegi Zlatko bi isto želio se zahvaliti na tome što mi je pružio veliku podršku, jer mi je ovo prvo iskustvo u radu sa seniorima. Ja se nadam da će ovoga nova uloga biti izgrađena sa više uspjeha. Pokušat ćemo sa novim idejama. Istina je da smo primili, veći je problem možda što smo primili toliko pogodaka u ova dva kola. Čak smo imali problema dosta i u prijateljskim utakmicama. Tako da ćemo više se morati osvrnuti na defanzivni dio, što je karakteristično u ovoj ligi.
liga je takva da se jako često igra više na defanzivni dio, ne igra se na gol više nego općenito većina, 80% ekipa je orijentirana na više na defanzivni dio. I naravno mi ćemo se isto osvrtati na taj dio i gledati da to što više poboljšamo. Što se tiče ekipe, ekipa je vrlo mlada, no jako su dečki potencijalni, inteligentni, radišni, žele napredovati, a bit će veliki izazov dečke podići na višu razinu, vratiti moral nakon ove dvije izgubljene utakmice i ja čvrsto vjerujem da ćemo mi uspjeti u tome. Da, u svakom slučaju moral koji spominjete, psihologija je jedna jako bitna stvar u vašem poslu kao trener, jer ipak je to 25 ljudi od kojih svi oni različito razmišljaju, imaju različite probleme. Vi nada sve morate biti i psiholog u toj cijeloj priči. Tako je, vi morate paziti, morate koordinirano raditi i sa sportskim direktorom, i sa suigračima, i sa pomoćnim trenerom, tako da je to iz dana u dan veliki izazov. Stalno imate procjene, igrači jedan dan su bolesni, jedan dan su ozlijeđeni, vrlo nezgodna situacija, međutim tako je u svim klubovima, tako da mi ne možemo to gledati kao izgovor. Naravno, svi imaju svoje odgovornosti, svoj pritisak, ali mi ćemo pokušati gledati naše jače strane, pokušati smanjiti one loše i vjerujemo da ćemo uspjeti u tome u narednom periodu ove sezone. Da, činjenica je da se u Hrvatskom nogometnom klubu Tomislav rade dobre stvari, prava adresa za prokomentirati, to je gospodin Ivan Banović, Ića, sportski direktor od omladinske škole, pogona, svih uzrasta zapravo koji djeluju. Seniore su ovako najizloženiji. Ja ću se vratiti na posljednju utakmicu protiv Bratstva koja je igrana tu prošli vikend i spomenut ću jedan detalj. U posljednjih 30 minuta te utakmice igrači HNK Tomislava nisu izgubili niti jedan duel. Rade se neke dobre stvari. Je li to polazi od najranijih uzrasta, od limača, pionira, pa na ovamo nadalje? Može, evo, a kad se već spomenuo sve, znači ja sam i voditelj omladinske škole HNK Tomislav već 14 godina i mislim da to kreće sve od tu. Od samih početaka i evo, koji je bio prisutan uvijek i na našim skupštinama godišnje koje smo održavali, kad sam iznosio sportski dio, uvijek sam naglašavao to da nam treba vremena i da ne možeš preko noći nešto napraviti. Kad smo došli tu, znači nije tu bilo par trenera koji su radili, manje puno djece je bilo, uveli smo neke normalne novine, više i onda smo povećavali koliko smo mogli radi financijske situacije i trenera i rad na individualnoj razini, znači koje smo imali smo trenere koji je radio individualno samo sa pojedinim talentiranim dečkima i to je se evo sad osjetilo i na pojedinim transferima koje je ovaj klub napravio i za koje je dobio odštetu. A prije toga znamo da nikad nije Marke došlo odštete što se tiče igrača u klubu. A sad mislim u budućnosti da će biti to sve veće, više i više jer to stvarno iziskuje vrijeme da ti nešto posložiš i da napraviš. Tako i ova prva momčad, znači mi smo ajmo reći dvije godine igrali zaredom doigravanje za juniorsku premijer ligu. Što ovaj mali grad i mali klub, pod navodnicima mali klub, to nije tako zgodno kako neko misli. Znači igrali smo doigravanje za premijer ligu, juniorsku i tu iste juniorske selekcije smo 8 juniora naših prebacili u senior. Tako da i tu ima još tu, znači ti groj igrača, neki su otišli, neki su ostali, neki normalno traže bolje neke uvjete i to, a mi ono što možemo mi to obećamo i to ispunimo. Znači ne samo juniori, znači imali smo i kadete koji nisu dvije i pol godine izgubili utakmice nikako. I onda se desi iz te generacije da ti ode 10 najboljih igrača i normalno da ti moraš jednom kaskati. Iako evo kažem uvijek imamo dobre rezultate, početnici ovi kao mlađi pioniri idu non stop na doigravanje u završnicu za prvaka Bosne i Hercegovine. Pioniri su isto dok je bilo. Znači, doigravanje, uvijek smo išli za doigravanje, čak smo igrali jedno finale, ovdje protiv željezničara jedna generacija igrala. Znači, tako da je uvijek
rezultati omladinske škole su bili vrhunski. Prva ekipa, kažem, znači trebalo je vremena da dođemo do ove razine sad i mislim da treba još vremena da se ustabilimo u ovoj ligi. Nadam se ove godine da će to biti tako, jer puno je lakše, evo sad ja kao sportski direktor kažem, znači prošle godine smo dovodili nešto igrača, ali ove godine puno lakše dovesti igrače i puno lakše će, mislim, biti iz godine u godinu kad ljudi čuju da je to sve normalno i uredno i da vide da imaš ovakve uvjete kad neki se dođu, evo sad doveli smo igrača iz Inter Zaprešića koji je isto oduševljen uvjetima, bili smo doveli, znači ima tu i sad iz Širokoga, iz Posušća, znači na koji su na posudbi, koji kažu da je to vrh, znači što se tiče uvjeta. Znači rezultati, znam, evo prošle godine mogu se osvrnuti na to jer ljudi najlakše je vidjeti ovako doći, kaže on, kako ti ono, to je vrlo lako, ali evo ja kao sportski direktor nemam te, kao klub nemamo te financijske mogućnosti da ja mogu ići gledati igrače. Znači mogu jedino ovako negdje u okolici, a i to opet vrlo teško pošto nemamo financija. Onda nekad odeš na svoj trošak, nekad klub ti plati gorivo i tako nešto. Da, to je samo znači praćenje igrača. Praćenje igrača je nekakva znači, usputna destinacija. Da, jer moram, evo kažem, prošle godine evo volio bih pitati bilo koga ko bi mogao dovesti igrača iz Dinama koji ima ugovor od 6 mjeseci još u Dinamu, da ga ima priliku dovesti ovdje na našu plaću i u jedan Tomislav Grad koji je dečko iz Zagreba, znači rođen, nikad nije bio tu. Znači ima ugovor 6 mjeseci, još Dinamo raskida ugovor i tio bi doći znači vamo, mislim koga ne bi doveo, ali kad smo ga doveli, jednostavno smo vidjeli da nije to, bila su dva trenera koji jednostavno, ajmo reći, nisu ga vidjeli tu, iako dečko, ajmo reći, imao je neke kvalitete, imao, nešto mu je nedostajalo, mlad je dečko i sve to. Znači jednostavno promaše ljudi koji dovode za 5 miliona igrača, ne ovako, sad dovedeš naslipo i na... Opet moraš pitat, ajmo ima, kako imaš poznanika i trenera i vrhunskih stručnjaka koji su govorili istom tom igraču, dosta dobre stvari, pa opet kiksaš. Da, momčad je... Da, mislim da sad ove godine, evo, sad se samo osvrnuti na ovu godinu, već smo doveli 6-7 igrača, znači tu najviše iz posudba iz Širokoga Posušja, neke smo tu doveli iz Posušja isto koje sam ja gledao prije, koji su mi se svidjeli. Mislim da još ima još će nam doći 1-2 igrača sigurno, tako da jednostavno kasno smo krenuli u pripreme, jedan od razloga lošijeg starta i taj, znači i kasno sastavljanje ekipe, pošto smo kasnije saznali da igramo prvu ligu, znači mislim da je taj jedan razlog je evo, mlada ekipa, ali mislim da ja volim mlade igrače i više ću se fokusirati i dalje na mlade igrače. Da, vratit ćemo se na mlade igrače, ja vas moram prekinuti, je li općinska nogometna liga i sudjelovanje prvotimaca Tomislava u toj općinskoj ligi, je li to teret za klub? Naravno, evo, ove godine, pošto smo bili kao druga liga, ispali smo bili iz prve lige i onda smo dozvolili našim igračima da igraju tu općinsku ligu. Da je bilo drugačije, znači da smo ostali bili u prvoj ligi, odmah, znači bilo bi im zabranjeno to, znači mali nogomet i ta općinska liga bi bila zabranjena igračima i normalno da je i to bio teret, dolazi do preopterećenja igrača, dolazi da, pošto ne mogu igrati u Kopaškama tu, znači dolazi do ozljeda koji sad isto par kola, ovi, ajmo reći, vukli su ozljede, nisu bili skroz spremni ti igrači. Tako da to mislim da nama kao klubu je potrebna ta općinska nogometna liga, jer tu zaradimo neki novac koji možemo financijski tu ubaciti u klub, da možemo financirati klub. A što se tiče igrača, sad smo ove godine to tako je bilo, spletnom okolnosti, ako si nešto već dozvolio, teško je poslije to prekinuti. Da, Stojane, momčad je izuzetno mlada, ja kad sam s prošle utakmice pogledao zapisnik, našao sam tamo 15 ili 16 imena, pored kojih stoji U21, dakle sve redom igrači mlađi od 21 godinu. Stojane, kako je raditi evo s takvim igračima, izuzetno su mladi ljudi, je li to tebi uteg ili je možda nekakva odskočna daska? Kolega Banović je baš to rekao kako on voli raditi sa mladim igračem. Meni isto osobno više preferiram rad s mladima nego sa starijima. Jer stariji uvijek imaju neke dodatne probleme, uvijek traže neke dodatne uvjete, okolnosti povlaštene
kod mladih je uvijek psihološko stanje da se oni moraju dokazivati. Tako da oni uvijek grizu na treninzima, rade, iako oni znaju biti psihološki labilni, dosta labilni, znači sve može biti mač sa dvije oštrice. Možeš, ako si pogodio, uspio sa pristupom, sa taktičkim zamislima, možeš, ishod može završiti našu korist. Naravno, mi moramo da se potrudimo, moramo da se odlučimo na koji način da ih pristupimo. Imamo ideju, imamo koncept, slijedit ćemo ga, pa vidjet ćemo kako će to rezultirati. Evo, gospodine Bagariću, s obzirom na financijske okolnosti, na zapravo sve okolnosti, na sve što se oko kluba događa, koji je realni doseg HNK Tomislava za ovu sezonu i gdje je Tomislavu zapravo mjesto, što se očekuje od ove sezone, što mi kao gledatelji, je li nekakvi pratitelji Tomislava, možemo očekivati? Ja se iskreno nadam da ćemo ostati u ovoj ligi, jer nam je tu mjesto. I po organizaciji, i po infrastrukturi. Pa neću reći, mi jedino što nemamo te neke veće financije da se možemo upustiti u neke bolja doveđenja i kvalitetnije igrača koji iziskuju sigurno veće plaće nego što mi objektivno možemo dati. A s druge strane, na imperativ da sačuvamo što više svoje djece i igrača koji mogu igrati tu ligu, jer sam ja igrajući prošle godine, znači kad smo igrali tu ligu, vidio veliki napredak naših igrača, mladih igrača koji su samo trenirajući, igrajući tu ligu, doživjeli puno veći napredak nego igrajući u drugoj ligi. Tako da, moja preporuka, ne samo sebi, znači sebi i strukturama vlasti, znači uopćine Tomislav grad zavrjeđuje da ovaj klub igra prvu ligu. Kako to postići? Moje mišljenje je da treba puno veći angažman i sudjelovanja od lokalnog gospodarstva do sigurno iz općinskog proračuna, ne govorim samo vezano za nogometni klub Tomislav, nego govorim to inače da financije za sport se moraju podignuti, bar grant za sport koji je negdje 143.000 maraka. Da, govorimo o svim sportskim kolektivima u općini. Da se za duplo podigne u općini pa i u županiji. Zašto to govorim? Zato što 30 godina se proračun za sport nije pomakao za marku prema gore. Kako mi razvijati dalje i kako će ovi ljudi na entuzijazmu dalje raditi? Ja sam 2009. godine kad sam došao u klub zajedno sa tadašnjim načelnikom Vukadinom, na svoj osobni, ajmo reći, entuzijazam i volju sam ušao u ovaj klub i da kontroliram taj dio života za strukturu vlasti koja je. Ponašali smo se na način da nismo čekali samo šta će mi dati općina, nego smo se trudili da namaknemo što više i da se svojim trudom i radom izborimo za što bolje uvjete naše djece u ovome klubu. Tako da smo puno, što volonterskim radom, što traženjem financijskih sredstava, što smo proizveli, naplatili 4 profesionalna ugovora sa Širokim i sa Zrinskim, taj novac smo stalno ugrađivali u gradsku infrastrukturu, znači stvaranje uvjeta našoj dici. Preko nekih ljudi naši koji su opet pomogli, znači da nađemo određena sredstva, da što više poboljšavamo uvjete rada. Mi smo također digli 2 kredita, negdje 160.000 maraka koje smo napravili ovaj mali teren onaj s umjetnom travom, pa ga još jednom prisvukli, pa smo 300.000 maraka preko UEFA i Nogometnog saveza donijeli ovdje. Zahvaljujući raznim donatorima, znači smo od materijala do ostalog i volonterskim radom stvorili ovo što je možda danas na ponos cijelom gradu. Međutim, to je živo tkivo i to je sustav u kojem vegetira 300 ljudi. Ovdje je sve, ja ću komotno reći, na jednoj volonterskoj bazi. Uprava kluba je kompletno volonterska. Treneri su na plaći, česačice, konobar, neki ljudi, tajnik, čovjek koji održava, jedan čovjek ovo održava. To je možda 20.000 kvadrata koji održava jedan čovjek sa ovom novim tribinama i novim slačionicama koje iziskuju onaj puni trud i rad. Mene
iskreno, kad pogledam kolike su plaće ti ljudi, dođe mi, sramota me i pogledat ljudima u oči. Međutim, on ide, sustav ide tako kako ide i on je se nadograđivao svake godine, neka promjena rađena i napravljeno je sigurno puno posla i u organizacijskom infrastrukturnom dijelu. I ja mislim da ova općina može biti ponosna na ove ljude ovdje koji su ovih 14 godina proveli ovdje, radili i stvorili ovo, dali svoj doprinos sigurno veliki. Vezano, veći rang natjecanja nosi veću odgovornost i veće obaveze, veću sekiranciju i sve ostalo. Zahtjeva puno veća financijska sredstva. Grad je takav kakav je, mislim da trebaju gospodarstvenici puno više se angažirati oko toga ako im je stalo. Znači, mi smo klub koji uredno izda i onaj sklopi ugovor, izda račun za reklamiranje koji ta isti gospodarstvenik može opravdati kroz poreznu olakšicu. Znači, on ne mora, taj novac koji je dao ovdje ne mora dati državi. Znači, sve ima svoje. Ako mi kao zajednica, i znači mislim na sve ostale, svaki pojedinac i svaki gospodarstvenik ne sudjeluje u ovoj priči i također i općinske strukture vlasti koje sigurno mogu puno utjecati na to i na njih da sudjeluju i ne samo u nogometu nego u svakom sportu, neće biti dobro. Ako budemo sudjelovali svi zajednički upirali u jednu priču, bit će dobro i mi ćemo sigurno ostvariti svoj cilj i igrat ćemo ovu ligu koja je za nas prikladna ni gore ni dolje nego trebamo ovdje zbog vlastite dice i zbog vlastitog razvoja naše dice koje potječu iz omladinske škole, da imaju gdje ostati, da imaju gdje igrati poslije i da naprave neku karijeru. Iskreno, možda ćemo za ovu polusezonu završiti da nećemo imati problema, jer tu su nam legli neki transferi od Filipa Čujića i od Kristijana Šteke. Uz sve ovo ostalo neće biti problema, međutim to zahtjeva puno veći angažman svih aktera od općine, županije do gospodarstvenika koji ovdje sudjeluju i participiraju. Znači, apsolutno poruka svima, vodite računa o segmentu sporta u ovome gradu i ovoj županiji. Jer da, bez toga naša djeca odlaze, vidimo da gubimo djecu, ne možemo sačuvati. Objektivno imamo problem sad kadeta i juniorna, svu talentiranu djecu odvedoše. A vjerujte da je naša škola bolja i od Širokog i od Zrinskog, iz razloga to nije rekla kazala, nego je to, pogledajte koliko naše djece nose klubove, i klub i Široki, i Zrinski, i Veleži, i na kraju krajeva i mnogi jače, imaš Ivića u Osijeku, imaš dvojicu Čujića koji sutra nakon naprave karijeru mogu donijeti ovome klubu puno, puno veća sredstva i puno, puno lakše igranje i ove lige, možda i napredak. Da, činjenica je da je HNK Tomislav tu napravio jedan kompleks kojeg se zaista ni puno veći klubovi i puno veća imena ne bi postidjeli. Pa poruku gospodina Bagarića volio bih i ja osobno da čuju oni koji trebaju čuti, a gospodine Banoviću, odaziv publike na utakmice HNK Tomislava je možda pitanje i za Stojana i za vas, gospodine Banoviću. Koliko publika utječe na igrače? Spomenuli smo da se radi o mladim igračima kojima je li taj nekakav vjetar u leđa vjerojatno puno znači. Pa mislim naravno da znači i trebalo bi što više publike, njima bi bilo lakše igrati, ali isto da ta publika naravno korektno i fair navija i da podrži te dečke i kad i ne ide. Jer to su mladi momci koji jednostavno nekad izgore, nekad normalno pogriješi. Ako kogod radi, mislim da sva griješi. Prvi ja, tako je igrač, normalno da ne može uvijek dat go i napraviti sve kako treba. Mislim da ta publika treba podržati ne samo naše dečke, nego sve dečke koji su tu došli. Da je viši odaziv publike, sigurno je puno lakše i nama bi bilo i financijski, plus igračima je viša podrška, znači da oni odmah daju više od sebe, tako da samim tim, evo ja kažem, istina da su nam ovdje uvjeti još, to je isto, evo, kritika, malo prije i Lila rekao, već koliko se 14 godina, 15 radi ovaj objekat, da nismo još ni krov stavili koji bi trebali.
jer ako publika mora isto gledati vremensku prognozu kakvo će biti vrijeme, onaj, mislim da isto nije zgodno doći na utakmicu. Tako da to je, mislim, isto jedan od razloga da imamo to, bilo bi sigurno, ajmo reći, uvijek više, iako, ajmo reći, evo, gledajte Posušje, koje ima uvijek najposjećeniji klub. Je sad, da, pun je stadion na svakoj domaćoj utakmici. I imaju i stvarno podršku daju svojim, iako, ajmo reći, puno više sa strane dečki, ali ipak je to njihov klub. Pa nadam se da će naši sugrađani što god naučiti od Posušaka, je li Stojane kao treneru publika, pa, koliko znači? Obostrano mislim da moramo utjecati na to. Kao prvo, mi smo klub koji je tek od prošle godine ušao u viši rang i odmah smo postali privlačniji vikendom, destinacija za izlazak, za odlazak, za opustice. Znači, ljudi dolaze više na utakmicu čim imamo i jače protivnike i sve. Ponavljam, obostrano mislim da mi moramo i publika mora nas razumjeti, jer smo u teškoj situaciji kao mlada ekipa koja se tu mora afirmirati, a mi isto tako moramo shvatiti da neće neko dolaziti ako mi budemo igrali neatraktivan nogomet. I, znači, i na nama i na njima da idemo u istom smjeru i da pokušamo stvoriti tu tradiciju koju je stvorilo Posušje. Bez obzira, znači, Posušje u prvoj ligi, u premijer ligi, i nisu ostvarili neke rezultate u samom startu, ali bez obzira na to, stadion je pun, ljudi vole doći, jer ko ne želi doći ako je pun stadion, tu je puno ljudi s kojima se družiš. Ljudi prije svega vole nogomet. Tako je, nogomet, ali i nogomet spaja ljude. I sve ono što se uz nogomet zapravo tako, veže. Tako je, uz nogomet upoznaješ mnogo ljudi, jer evo govorim, meni je prva godina da radim sa seniorima i samo u ovih par mjeseci prošle polusezone, gdje smo nažalost ispali, ja sam toliko iskupio iskustva, samo u pola godine, putujući, upoznajući nove ljude, upoznajući se sa novim načinima rada, i osobno sam kao trener mladi moraš puno se educirati, puno tražiti nova saznanja, tako da sve to mijenja okolnosti i dovodi te u drugu situaciju. Da, učenje i za vas tako zapravo je svakodnevno. Da. Evo ovako, da privedemo ovu cijelu priču kraju, ja ću zamoliti Stojana da najavi što to Tomislav očekuje, evo, iduća utakmica, je li tako, gostovanje, pa onda igramo kući. Analizirali smo dosta ove prethodne utakmice i vjerujem da smo i na pravom putu. Pokušat ćemo, ićemo u smjeru da liga je dosta defanzivna. Ide se na to, na što manje primljenih golova, na što tvrđu igru, naravno ne izostaje tu ni kreacija, ali mi moramo biti svjesni te činjenice da smo primili 6 golova u 2 kola, što je izuzetno loš rezultat. Moramo raditi na tome, smanjiti to, naravno povećati realizaciju, kao i svaka ostala ekipa. Znači, tu smo zajedno sa ovim jedinstvom iz Bihaća. Oni su primili samo jedan gol više od nas. Tako da, moramo smanjiti taj negativni trend. To će biti prvi cilj, a kasnije nadam se da ako to realiziramo, da će dečki steći još dodatno samopouzdanje i krenuti prema naprijed i krenuti prema pobjedama. Da, nadam se. Mogu sad još samo nadovezati, evo, i na očekivanja i ovo sve. Zaboravio sam spomenuti kad je, evo, došlo do ovoga poraza i kad smo smijenili trenera, mi smo pokušali kontaktirati još isto 2-3 trenera koja su renomirana imena, naravno iz nekih razloga, da i sad ne spominjem tu, ili su odbili ili su se zahvalili se na pozivu, i mi smo odlučili ovaj teret malo na leđa i znamo da mu neće biti lako Stojanu natovariti, ajmo reći, na leđa taj teret. On je sam to, i pričali smo s njim, i svjestan je toga da nas je strah da ne bi izgorio, ali ima ove neke ideje koje ja mislim da će uspjet, samo treba sigurno vremena. Sad ove dvije utakmice su dosta teške, prvo Gradina u gostima i onda Zvijezda ovdje kod kuće koja ide na premijer ligu, koja se bori sigurno s Goškom za premijer ligu. Znači, te dvije utakmice sigurno su teške,
a za neke ideje usvojiti sigurno treba vremena. Tako da, da mislim da ekipu imamo za ostati u ligi, a ako ne ostanemo, evo ja prvi kao sportski direktor preuzimam potpunu odgovornost, znači dajem ostavku poslije toga ako ne ostanemo u ligi. Ja mislim da je, da je rano govoriti o ostavkama, ali jako je lijepo da zapravo vas sva trojica vidi se da vam je stalo do posla kojeg radite i da objeručke prihvaćate tu odgovornost. Naravno. A za sami kraj ovog razgovora meni nije ostalo ništa drugo nego, gospodo, zahvaliti vam na ugodnom druženju, na ugodnom razgovoru. Poslali smo zaista neke poruke za koje se nadam da će ih čuti oni koji ih trebaju čuti. Gospodo, još jednom hvala vam. Hvala vam. A vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti. Dođite, podržite Hrvatski nogometni klub Tomislav, pogotovo na domaćim utakmicama. Do idućeg puta, srdačan pozdrav.